To je pitanje koje ćete postaviti predsjedniku Republike. To je pitanje koje ćete postaviti predsjedniku Republike. Nećemo njemu, on uskoro govori što vi očekujete, što je ono što je bilo poželjno za Hrvatsku u ovom trenutku. To je pitanje koje ćete postaviti predsjedniku Republike. Ne možemo njemu postaviti, zato postavljamo vama. To je pitanje koje ćete postaviti predsjedniku Republike. Ja nisam niti zaposlen u uredu predsjednika Republike, niti njegov glasnogovornik. Dakle, to je pitanje... To je pitanje koje ćete postaviti predsjedniku Republike. On nije predsjednik SDP-a, vi ste. Ako nema daljnjih pitanja, onda vam se svima zahvaljujem. Hvala. Recite vam, pravo na pobačaj, to je trebalo neće biti ograničeno na zakonom ili ne. Hvala vam svima. Malo sam se pobjegao od vrata. Do vidjenja.